Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Dnevnik kanala RI, a večeras vam donosimo. Danas je na Platku službeno otvorena skijaška sezona. Gotovo sve staze već su u funkciji, a od vikenda ponuda će biti kompletna. Psiholozi iz Primorsko-goranske županije tijekom pandemije koronavirusa obavili više od 600 razgovora u ukupnom trajanju od 330 sati. Psihološku pomoć pružili i stradalnicima potresa na Banovini. Ovogodišnje obilježavanje Međunarodnog dana obrazovanja posvećeno u uključivosti studenata s invaliditetom u obrazovni sustav. Svega 3% osoba s invaliditetom stekne visoku stručnu spremu. Enrico Maroti će u veljači na Tenerifima testirati prototip hidrokrila kojega izrađuje tim znanstvenika s Riječkog tehničkog fakulteta. Sutra na Kvarneru oblačno uz jaku buru, u Gorskom kotaru povremeni snijeg. Danas je na Platku službeno otvorena sezona skijanja. Gotovo sve staze već su u funkciji, a od vikenda ponuda će biti kompletna. Prvi dan prošao je uz idealne vremenske uvjete i bez prevelike gužve. Baš onako kako zaljubljenici u snježne sportove i priželjkuju. Na veselje ljubitelja zimskih radosti konačno je otvorena skijaška sezona na Platku u Riječkom skijalištu sa pogledom na more. Brojni Riječani jedva su ju dočekali. Dobro je uređena staza, da, nema ni ledačak, odlično. Da. Malo puše, ali u redu. Patak je tu na sat vremena i manje, nema bližeg skijališta praktički. 14 eura poludnevna karta, sasvim dovoljno za prvi put. Je li vam ovo općenito otvorenje skijaške sezone za ovu godinu? Pa nije, jer smo već bili, ali smo jedva čekali da se Platak otvori. Nije mi ovo prvi dan od njegove godine, ali definitivno kako je Platak napokon otvoren, prvi dan tu i bilo je vrijeme. Jedva čekam da se otvori sad i ova druga žičara, ali ovo ostalo je perfekcija. Da bi sve prošlo u najboljem redu, svakog dana na Platku dežure i ekipa iz Hrvatske gorske službe spašavanja. Srećom danas za sad još nije bilo ništa od intervencije. Radeševo 1 je napravljeno, lijepo je, pada još snijega, vidjet ćemo što će biti sutra, ali za sad je sve kako treba. Je li to samo služba ili uživan? Pa u pravilu, kao što znamo, GSS članovi su volonteri i u pravilu za ovakva dežurstva svako od nas treba uzeti godišnji odmor, ali s druge strane volimo uživati na snijegu, tako da je to spoj obaveze i uživancije. Na stazama nema prevelike gužve, vremenski uvjeti su idealni, što je dovoljan motiv za provesti slobodno vrijeme upravo ovdje. Evo, danas smo otvoreni od 9 ujutro do 4 popodne, kasnije imamo noćno skijanje od 7 na večer do 10 na večer. Blagajne su krenule sa radom jutros u 8, a za noćno skijanje se otvaraju 6 popodne. Trenutno snijega na stazi Radeševo 1, ono najmanje ima pola metra, pa idemo do nekakvih 70-80 cm. Govorimo o utavanom snijegu, ispeglanom snijegu, ne o ovome koji je napada. Većina staza već je u funkciji, a do vikenda ponuda na Platku bit će kompletna. Danas imamo otvorenu stazu Radeševo 1, imamo pokretnu traku Radeševo, imamo otvorenu turističku stazu, pokretnu traku Babylift i ski stazu uz Babylift i sanjkalište uz Babylift. Evo, to je ono što je danas u funkciji. Od 27. do 29. siječnja Platak će po drugi puta biti domaćin atraktivne međunarodne ski bike utrke. 6 godina suradnje sa ski bike klubom Rijeka urodilo je plodom i Platak je postao njihovo odredište u Hrvatskoj. Na Platak dolaze najpoznatiji ski bikeri iz cijelog svijeta u organizaciji ski bike kluba Rijeka i gospodina Jure Lučića, tako da se veselimo i suboti. Nakon uspješnog prošlogodišnjeg premijernog izdanja, na kojem je nastupilo 30 ski bajkera, ove godine natjecanje se diže na europsku razinu u sudjelovanje čak 40 natjecatelja iz čak 11 zemalja. Poznato je da boravak na svježem zraku i bavljanje fizičkim aktivnostima, poput skijanja ili sanjkanja, doprinosi boljem zdravlju, i fizičkom i psihičkom. No ponekad to nije dovoljno i potrebna je stručna pomoć. Od 20. ožujka 2020. godine pa do 31. prosinca 2022. bila je otvorena telefonska linija namijenjena davanju psihološke potpore građanima zbog zdravstvene krize uslijed pandemije koronavirusa i potresa. Telefonska linija bila je dostupna non-stop, a na nju su se javljali psiholozi volonteri. Za njih je danas održan prijem u županiji.
Kada je bilo najgore ili najteže, oni su bili tu, 24 sata dnevno. Poziv na samoubojstvo. To mi je nešto što sigurno neću zaboraviti, a ono što mi je jako, jako teško, to su oni pozivi noćni iz Petrinje, iz automobila oko 2 sata u noći, a da ne govorim u vrijeme najžešće karantene, pozivi sa Velebita gdje ne može doći do Senja, do mame, do bilo koga drugoga. To su pozivi koji su bili onda potresni. Psiholozi volonteri iz Primorsko-goranske županije kroz telefonsko savjetovanje pružali su stručnu pomoć svim dobnim skupinama usred pandemije koronavirusa i potresa. Ono zapravo što odavlje želim, pretpostavljam u ime svih nas poručiti, tu smo kad nas društvo i zajednica zatreba u bilo kojem obliku. Telefonska linija bila je otvorena dan i noć od 20. ožujka 2020. do posljednjeg dana 2022. godine. U 2,5 godine obavljeno je više od 600 razgovora na 3 telefonska broja u ukupnom trajanju od 330 sati. Svojim djelovanjem ne samo da ste pomogli pojedincima, nego ste pomogli cijelom našem zdravstvenom sustavu, ali isto tako i sustavu civilne zaštite Primorsko-goranske županije. Stoga, dragi volonteri, hvala vam još jedanput od srca što ste zapravo pomogli zajednici u trenutku kad je zajednica vas trebala. U sjedištu županije psiholozima, volonterima koji su sudjelovali u projektu pod nazivom Psihokorona uručene su zahvalnice. Svaki razgovor sa građanima je jako bitan, da ih se smiri, da ih se uputi, da ih se uputi u njihova prava i obaveze. Ovaj rad je bio izuzetno kvalitetan i dobar. A za pomoć su zvali ljudi od 17 do 70 godina. Jedan pozivatelj imao je 90 godina. Statistike kažu više su zvali muškarci. Dragi muškarci, ne mislim reći da ste kukavice, ali nekako kod psihologa i kod psihijatra im je mrvicu teže otići nego ženama. Ovo je anonimno i zato je i bilo korisno. A korisno je bilo i današnje druženje. Neki su se prvi put vidjeli uživo. Mi se ne poznajemo. Grupa cijela, poznajemo se slučajno jer smo iz Rijeke za neke, ali smo jedan drugome bili cijelo vrijeme suport, cijelo vrijeme podrška, rame za plakanje, svaki poziv vaš uznemiri. Međutim, morate okrenuti na to da vas izgradi, da vas razvija, da unaprijeđuje vas tuđe iskustvo. Socijalna izolacija i stalne poruke u tome da se ljudskog kontakta moramo paziti, da je to nešto opasno, je ostavilo značajni trag na mentalno zdravlje, ja bih rekla, cijelog društva. Ono što primjećujemo je da su najviše ugroženi bili oni koji su inače ranjivije skupine. Starije osobe, osobe koje žive same i mladi. Istraživanja govore djeca i mladi su u ove 3 godine pandemije dobili vrlo jak teret na psihičko zdravlje i posljedice ćemo osjećati godinama. Ja znam biti ponekad jako gruba i ljudima koji dalje nekako prežu od odlaska psiholozima. Kažem da su nekada davno brijači čupali zube, pa evo idemo, došli smo do tog civilizacijskog pomaka da idemo stomatologu, pa evo nekako se nadam da ćemo prevladati taj korak i poći psihologu. Ako ne zbog sebe, onda zbog drugoga, jer izgleda puno smo spremniji pomoći drugome nego pomoći sebi. Čak polovica svih mentalnih poremećaja javlja se prije 14. godine života. Zbog toga je vrlo važno pravovremeno reagirati i ako je potrebno potražiti pomoć. S ciljem informiranja djece i mladih, Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije u suradnji s Osnovnom školom Kantrida napravio je promotivno-edukativni film Mentalno zdravlje. Nisi sam. Ima i onih kojima je stalo do toga kako se osjećaš, koji te vole i brinu za tebe. Ne srami se i ne odgađaj. Potraži pomoć. Mentalno zdravlje dugo je vremena bilo tabu tema, no polako se kao društvo otvaramo prema njegovoj destigmatizaciji. A kako bi se važnost psihičkog zdravlja približila i djeci, snimljen je edukativni film na tu temu. Ovim filmom nam je bio zapravo cilj da u stvari na neki način senzibiliziramo i mlade, ali isto tako i opću i stručnu javnost da taj poremećaj postoji i da treba pravovremeno reagirati. I tu smo ponudili savjetovalište unutar našeg zavoda. Glavni glumci u filmu bili su djeca, učenici osnovne škole Kantrida.
Djeca su vrlo rado se uključila u snimanje filma, imali smo i više od traženih 20 učenika, na kraju smo došli skoro do broja 30 učenika koji su bili zainteresirani za snimanje. Od 25 mladih osoba čak se petero suočava s problemima mentalnog zdravlja, a ti problemi često počinju ranije no što mislimo. 50%, polovica svih mentalnih poremećaja u životu koja će nas dogoditi, započet će prije 14. godine. Nažalost, potrajat će po 10 pa i 15 godina dok nekakva anksiozna ili depresivna stanja budu prepoznata i budu i ti ljudi, već odrasli ljudi, dobiju negdje pomoć. Osim u savjetovalištima nastavnog zavoda, djeca i mladi pomoć mogu potražiti i u ambulanti za mentalno zdravlje i psihološkom savjetovalištu u Studentskoj ulici, kao i u Studentskoj psihijatrijskoj ambulanti na kampusu te u ordinaciji školskih liječnika. Obrazovanje za sve, utopija ili stvarnost. U Hrvatskoj je samo osnovno školsko obrazovanje obavezno, no ipak ne završe sva djeca osnovnu školu. Poražavajući podaci, kada je obrazovanje u pitanju, najviše se odnose na margine društva. Svega 26% osoba s invaliditetom završi srednju školu, a njih 3% stekne visoku ili višu stručnu spremu. Danas je Međunarodni dan obrazovanja. Ove godine naglasak stavljen na obrazovanje osoba s invaliditetom. Upravo obrazovanje uz rad i zapošljavanje su preduvjeti kako bi osobe s invaliditetom mogli se uključiti u život zajednice i neovisno živjeti u svim aspektima života. Podaci su poražavajući. 66% osoba s invaliditetom ima samo osnovnoškolsko obrazovanje ili manje od toga. Još je gora situacija s visokom ili višom stručnom spremom koju ima samo 3% osoba s invaliditetom. Upravo sveučilišta moraju osigurati osobama s invaliditetom sve uvjete kako bi imale jednake mogućnosti kao i ostali studenti. I dalje postoje prevelike individualne i institucionalne razlike. I ako promišljamo kako dalje, definitivno nam nedostaje ujednačenosti i sustavnog uređenja upravo tog sustava podrške za sve studente, znači ne samo studente s invaliditetom, nego za sve studente pripadnike ranjivih ili podzastupljenih skupina. U Hrvatskoj je samo osnovnoškolsko obrazovanje obvezno, ali svaki viši stupanj obrazovanja omogućuje kvalitetniji život djeteta u budućnosti. Srednjoškolsko obrazovanje danas sve više zaista dobiva na značaju, puno više nego prijašnjih godina. Ono je na neki način stup određenja mladih ljudi kasnije. Naravno da treba biti dostupno svima. Izuzetno je važno da svaki učenik koji želi imati srednjoškolsko obrazovanje, jer još od uvijek nije baš u onom obliku kao osnovnoškolsko obavezno, treba mu biti dostupno. U Hrvatskoj je sve više programa koji djeci omogućuju konkurentnost u inozemnim obrazovnim institucijama. Prva riječka hrvatska gimnazija tako nudi program međunarodne mature. Omogućava upise na sveučilišta u inozemstvu sa puno jednostavnijim pristupom, znači bez većeg administriranja. Ta državna matura koju učenici polažu u sklopu IBDP programa zapravo im na neki način, s obzirom na rezultat na toj maturi, direktno omogućava upise na sveučilišta diljem svijeta. Svaka bi osoba trebala imati pravo na obrazovanje, jer najveća čovjekova moć ipak je znanje. Enrico Marotti, hrvatski surfer i dvostruki svjetski prvak u jedrenju na dasci, u veljači će na Tenerifima testirati prototip hidrokrila kojim namjerava oboriti svjetski rekord. Prototip izrađuje tim znanstvenika s Riječkog tehničkog fakulteta, primjenjujući reverzibilno inženjerstvo i digitalne blizance. I Marotti i znanstvenici slažu se da je to prilika za obostrano pomicanje granica. Dugogodišnja suradnja Tehničkog fakulteta u Rijeci i dvostrukog svjetskog prvaka u jedrenju na dasci Enrica Marottija bliži se svom vrhuncu. Hidrokrilo s kojim Marotti planira srušiti svjetski rekord uskoro će biti u funkciji. Naš projekt zapravo bazira se na tome da trenutno mi radimo prednje krilo za foil, odnosno hidrofoil ga možemo nazvati. To je foil koji se zatakne ispod windsurfing daske i onda zapravo mi jedrimo jedan metar u zraku. Foil se sastoji od masta, fjuželaza, to je zapravo dio koji spaja prednje i zadnje krilo. Ovo je prvi puta da se ta suradnja formalizirala putem jednog sveučilišnog projekta, dakle INOVA, gdje smo dobili određena sredstva da realiziramo određenu opremu za gospodina Marottija. Projekt je trenutno u fazi izrade nultog prototipa.
Negdje sredinom drugog mjeseca bi model trebao, taj prototip, biti gotov i on će biti poslan njemu na Tenerife na testiranje. Dakle, on se sad nalazi do Uskrsa na Tenerifama gdje ima svoje pripreme za sljedeću sezonu. Testiranjem nultog prototipa stručni bi tim trebao dobiti povratne informacije kojim će smjerom krenuti s dorađivanjem hidrokrila. Nedavno sam imao neka testiranja na Tenerifama pred koji dan gdje sam zapravo otkrio neke profile koji bi bili pogodni za to naše krilo, pa sada evo trenutno smo u fazi prerade tog modela, tog krila koji će onda biti glodan u aluminiju i onda iz tog kalupa će se raditi karbonsko krilo. Pa Enrico je vrlo predana osoba, dakle on neumorno trenira svakodnevno, jako je profesionalan, testira jako puno opreme i raznih kombinacija i vraća nam, dakle, te informacije nazad, dakle, kako bi ih mi mogli onda implementirati u naše modele. Uz pomoć tog specifičnog hidrokrila, Maroti će pokušati srušiti svjetski brzinski rekord. To je jako lijepo zvuči, to je jako lijepi naslov, ali prvo treba napraviti krilo, krilo treba biti dobro, treba biti kvalitetno vozljivo i onda s tim krilom probati napraviti svjetski rekord. Ovakvi projekti dobra su praksa i za studente tehničkog fakulteta. Oni, znači, mogu vidjeti što se trenutno traži na tržištu i nekako nama daje povrat informaciju nazad što je u stvari zanimljivo u tržištu. Tako da onda mi i otvaramo i imat ćemo namjeru otvoriti i određeni broj izbornih predmeta. Uz projekti suradnju s Marotijem, tehnički faks priprema i zanimljive radionice za srednjoškolce. Biće vrlo gužvovito idući tjedan na tehničkom fakultetu, pogotovo u četvrtak i petak. Dani kada su na fakultetu dani otvorenih laboratorija, doći će iz čitave zemlje, znači širom zemlje su pozvani učenici trećih i četvrtih razreda srednjih škola. Učenici će također biti upoznati i sa samim projektom, jer će za sve pridošle biti organizirana radionica pod nazivom Karbonskim krilima do svjetskog rekorda. 16-godišnja karijera Ive Pavletić-Crnić dobila je najveće priznanje ulaskom u finale medijske nagrade Zlatni studio za najbolji radijski glas te nominacijom za radijski glas godine Večernjakove ruže. Dvostruku nominaciju voditeljica s Radio Rijeke doživjela je vrlo emotivno, a sada se nada i pobjedi. Evo ga, još dvije minute točno do 12 sati stiže nam Lena s najnovim vijestima, a ja sam Iva Pavletić-Crnić i vaša sam dežurna plavuša. Iva Pavletić-Crnić, svima poznata kao dežurna plavuša Radio Rijeke, našla se u finalnom krugu za osvajanje medijske nagrade Zlatni studio za najbolji radijski glas. Kako i sama kaže, dane uoči samoproglašenja proživljava vrlo emotivno. Nisam očekivala, nekako kad su me nominirali, naravno da se čovjek nada čak i pobjedi, ali s obzirom da su moji konkurenti bili sve zaista radijski ljudi od formata, ono teška kategorija, nisam očekivala da ću dogura do finala. Iva se ove godine našla i među nominiranima za radijski glas godine Večernjakove ruže. To me još više iznenadilo, zaista. I evo, to je zapravo lijepi osjećaj, jedno divno priznanje za rad. Dovoljno je da se malo istaknete možda sa svojim radom, s nekakvim porukama koje šaljete. Vjerujem da je to ono što je struka prepoznala, pa je baš na tragu toga me i nominirala. Radijskim vodama plovi već 16 godina, a svoju karijeru započela je kao honorarac u talijanskoj redakciji Riječkog radija. Tada još su tu redakciju činili Agnese Superina, koja nažalost više nije među nama. To je bila moja prva šefica, tada je radio i poznati popularni Andreja Marsanić i Virna Baraba. Ja sam tu došla, naučila sam one osnove zanata, od prikupljanja informacija do toga kako se vijesti slažu, što je prioritet, što slušatelj u prvoj rečenici mora čuti kada govorimo o vijestima. Kaže kako se davnih dana ipak radilo drugačije. Danas je sve nekako, sve nas je manje, posla je sve više i onda ponekad se i svaštari, nažalost. Kroz karijeru je prati zanimljiv nadimak dežurna plavuša.
Pa uvijek su me onako tu moji kolege zafrkavali, ajde Plavušo, ajde kreni, sad je mikrofon tvoj i tako. I onda sam jednostavno spontano upravo na takvu zafrkanciju sama sebi pripisala tu dežurnu Plavušu. I Plavuše mogu biti ne samo ono čime ih se smatra, već i puno više od toga. Jedna od najslušanijih emisija Riječkog radija upravo su Ivine Vruće plahte. Kad neko kaže vruće plahte, odmah misle na neke sad strastvene teme, na neke uzdisaje. Međutim, to su sve vruće teme koje su aktualne u danima koje živimo. Od politike do muško-ženskih odnosa, do nekakvih društvenih tema, onako na jedan provokativan, a zapravo jedan zafrkanski način, rekli bismo. Proglašenje pobjednika Zlatnog studija održat će se već 28. siječnja, a dodjela večernjakovih ruža 24. ožujka. Šaljem vam bači, ea braći. Ove će se godine pulski karneval održati u nešto drugačijem obliku nego što je to bilo uobičajeno prije pandemije. Manifestacija će započeti 4. veljače, a svi detalji predstavljeni su danas na konferenciji za medije u Turističkoj zajednici Pule. Prvi program Pulskog karnevala namijenjen je djeci i započinje ulaskom u veseli karnevalski autobus Pulske udruge Birikina, kojim će upravljati vozači Pula Prometa koji je ustupio prijevozno sredstvo. Autobus će 4. i 11. veljače imati polaske svakih pola sata od 9.30 do 11.30, a iako je ulaz besplatan, karte treba preuzeti u Turističkoj zajednici grada Pule, dan prije do 17 sati. Vožnja karnevalskim autobusom u kojem će biti izvedena dječja predstava završava na Đardinima, gdje djecu očekuje Čarobnjakova družina, a potom idu na Trg Portarata, gdje nastupa mađioničar Stefano. Slijedi odlazak u školu za maškare Teatra Naranča. Odlučili smo da sva ona djeca koja će se praviti da su netko drugi, da im malo pomognemo u tome i da im približimo glumu, odnosno kako će bolje postati na taj dan ta osoba. Za svaki program djeca će dobiti pečat na letku programa koji će preuzeti u Turističkoj zajednici grada Pule, gdje će dobiti i poklon paketu kojima su slatkiši, baloni i karte za predstavu Teatra Naranča, Priče iz čarobne kutije. 11.2. osim ovog dijela što će biti ovdje, naša maškarana karnevalska skupina Veli Vrh Palmade će raditi svoj tradicionalni džir po Palmadama i Velom Vrhu. Oni tradicionalno obilaze te kvartove odakle jesu, gdje onda krenu, u 10 će krenuti na Valmadama, u 11 će već biti na Velom Vrhu i idu onda po ulicama. 17. veljače održava se dječji karneval u areni za kojeg su prijave još otvorene. Javljaju nam se neke skupine koja se do sada nisu nikada prijavljivale, pa je tako, na primjer, škola Veli Vrh, sva razredna nastava, dakle 16 razrednih odjela i 250 klinaca dolazi. Dolazi Giuseppina Martinucci tradicionalno sa 155 sudionika. Pokrovitelj Pulskog karnevala je grad Pula. Mislim da naši najmlađi ipak najviše uživaju u ovoj cijeloj priči i ono što znam je da su naši vrtići i odgojitelji i djeca već angažirani oko izrade maski i kostima, uzbuđeni, iščekuju, a isto tako i naše škole koje su se angažirale. Za one velike, zabava pod maskama predviđena je za 18. veljače u Zero Strase od 23 sata pod nazivom Carnival Underground DJ Party, a prije toga svi se mogu zagrijati na DJ punktovima pod nazivom Masquerades in the City i to od 19 do 2 sata ujutro na Danteovom trgu, Portarati i Đardinima u suradnji s Pula Nightlife-om i lokalnim ugostiteljima koji će imati posebnu ponudu za posjetitelje. Veliko finale za kraj, prije početka korizme, bit će u utorak 21. veljače kada će se na tržnici od 10 do 13 sati organizirati pusna marenda s obrtnicima Udruženja obrtnika Pule. Istoga dana, nakon čitanja šentence, u 19 sati na Velom Vrhu kod Gardelina, bit će spaljen krivac za sve nedaće. Pust, točnije pustnica, nazvana krizična recesijanka. Sergej Jakirović klupu Rijeke preuzeo je prije nešto manje od 2 mjeseca. Cilj mu je, kaže, osvojiti čim više bodova te momčadi nametnuti pobjednički mentalitet. Svjestan je da to ne ide preko noći, ali i da je na dobrom putu. S njim je danas razgovarala naša ekipa. Dobrodošli u Dnevnik kanala Ri. Za početak da vas pitam kako ste. Hvala lijepo na pozivu. Dobro sam. Pa dobro, novi radni tjedan. Trening je običajno nakon jučerašnjeg slobodnog dana. Pripremamo se za ono što slijedi, a to je Šibenik u subotu.
Nešto manje od 2 mjeseca ste u Rijeci. Kako ste se snašli, iako ovo nije baš prvi susret s Rijekom, znamo da ste 2007-2008 igrali ovdje. Tako je, pa ja sam ovdje baš kod doma zato što često budem u Kostreni, pogotovo ljeti. Ništa, normalno se navikao, puno ljudi iz mog doba igračkog koji rade i dalje u klubu, što je super. Znači da su kvalitetni i dobri ljudi i radnici. Lagano se prilagodio, isto tako poznato mi okruženje gdje sam došao, znam šta se ovdje očekuje, znam šta je bilo, ajmo reći, prošlu polusezonu, svi mi to pratimo i evo, došli smo da napravimo dobar posao. Kad ste već spomenuli dobar posao, evo, svi kažu da ipak te dobar posao se već vidi u prošloj utakmici u Osijeku. Pa dobro, teška, zahtjevna utakmica, pogotovo kad se pogleda tradicija prijašnjih ogleda sa Osijekom, stvarno nismo 4 godine, tako pa da, nije bilo. Puno je prošlo, mada naravno ja sam htio da pobjedimo koji svaku utakmicu, ali stvarno izuzev tih prvih 20 minuta, poslije smo stvarno pokazali da smo kvalitetno radili u ovom pripremnom periodu, da ima tu još naravno prostora za napredak, ali da i momci vide da vjeruju to što rade, da će sigurno sa tim uzimanjem bodova rasti samopouzdanje i da ćemo mi kao ekipa i pojedinci rasti i da ja se nadam da će to u budućnosti biti još bolje. Slijede opet 2 gostovanja, prvo Šibenik, potom i Hajduk Split. Pa je, kao što sam rekao, okrenuo se krug, sad je 3. krug, tako kad bude 4. igrat ćemo 3 kući. Moramo igrati sa svima, nema veze. Mislim da su svugdje sa u Hrvatskoj uvjeti jako dobri, pogotovo što se tiče terena, tako da vi možete uvijek napraviti, odnosno pripremiti da što bolje prezentirate toj utakmici. Tako da je, kao što sam prije rekao, sve, totalno mi je svejedno stvarno da igramo. Želim uvijek da igramo kao da smo na Rujevici, naravno da je Rujevica naš dom, ali da se vidi da nešto radimo i da probamo u svakoj utakmici nešto uzeti. Jeste li kompletirali momčad? Pa dobro, traje još prelazni rok, ajmo reći, evropski, svjetski do 31. siječnja, u Hrvatskoj traje do 15. veljače. Postoji mogućnost uvijek da vam netko ode, isto tako mi smo aktivni na tržištu za ono što smatramo da bi trebalo dovesti da kvalitetno pojačamo svoju momčad. Puno igrača otišlo, doveli smo 7-8 igrača, ali sve u smislu da budu bolji od ovoga što imamo trenutno i da ekipa bude što bolja. Tako da vjerujem da ćemo još biti aktivni, ali kažem, to je sve u hodu, ali bitno je da smo mi spremni ako nam neko ode, da imamo spremnu alternativu za njega. Kondicijske treninge su promijenili? Pa nismo mi ništa promijenili, mi smo samo radimo onako kako su nas učili i po metodologiji. Znači, vrlo jednostavno, danas u modernom nogometu, bez obzira u kojem ste klubu, koji vam je trener, jednostavno morate pratiti te zahtjeve koji su danas u trendu. Ako niste fizički besprijekorno spremni, tako ću reći, nemate šta tražiti nas u današnjem nogometu. Kantrida ili Rujevica? Igrali ste na Kantridi, sada evo trenirate na Rujevici. Pa da. Pa dobro, Kantrida, ja mislim da nema takvog stadiona, da su to rijetkosti na svijetu, stvarno ima svoju dušu i puno ljudi je vezano za Kantridu. Ali jednostavno, kažem opet, današnji nogomet morate pratiti u svim segmentima i ovo što ovdje napravio nešto fantastično. Ajmo reći, ja kao trener bi volio da imam još 15 soba da mogu maksimalno kontrolirati igrače, pogotovo u ovom periodu. Ali evo, i ovo što je napravio stvarno prekrasno, jer ja kad sjetim naši uvjeti, kad padne kiša u Rijeci, mi ne smo imali gdje trenirati, tako da jasno je sve da je ovim momcima stvarno imaju sve danas da uspiju kao nogometaši. U slobodno vrijeme čime se volite baviti? Pa nemam puno slobodnog vremena. Pa svako slobodno vrijeme sada koristim da odem obitelji u Zagrebu, Sesvete. Sad mi je jako blizu, stvarno sat i pol je onako lagane vožnje, tako ću reći, jedno ako padne snijeg, onda malo duže, ali inače, ništa. Stalo je nekakva analiza, sad je prelazni rok, pa puno igrača dobivamo, puno gledamo. Naravno, ne samo ja, svi moji suradnici, onda nekako filtriramo. Ništa, popije se kava, klasika, komentira se društveni život i ništa. Evo, sad sam gledao zadnje vrijeme rukom. Rijeka je trenutno 8. na ljestvici. Koji je vaš cilj?
Pa cilj je što prije otići iz te zone, što više bodova osvojiti, da se stabiliziramo, da i momci dobiju nekakvu sigurnost, da ne gledamo stalno iza sebe i probati uhvatiti ekipe ispred nas. Znači, ako smo osmi, želim biti sedmi, šesti i tako dalje. Nije to nimalo lako, nije nimalo lako ovdje pobijediti u Hanelu, inače u bilo kojoj ligi. Ali evo, mi ćemo se truditi, želim da što više bodova osvojimo. Mi, ja moram reći da smo mi sa zadnje dvije godine, kako smo bili u Zrinskom, puno smo pobjedili. Znači, stvarno smo naučili na pobjeđivanje i želim presaditi taj nekakav mentalitet pobjednički na ovu momčad u kojoj ne ide to preko noći. Ostavi traga, prošla polusezona i to se nekad i vidi, ali ja se nadam da će to brzo doći na vidjelo, da ćemo mi biti još bolji. HNL općenito gledajući do sada? No, nema HNL, pa pratimo mi sve u regiji, pratili smo i naravno i ovu polusezonu, Dinamo, Hajduk, Osijek, to je zasluženo, znači tu bi trebala biti negdje Rijeka, uvijek kao što je bila, ali evo, Slaven Belupo odigrao jako dobru polusezonu, Zoran Zekić je napravio vrhunski posao sa ne baš zvučnim imenima, znam kako je sklapao momčad i ovo ostalo je tu, uvijek je tu negdje, možemo reći da je Gorica isto podbacila, zato je došlo do toliko promjena, ali evo, svi su oni u ovom prvom kolu pokazali da će biti, da su momčadi se pojačale, da će biti tvrdorah svima i da je sve to 50-50. I neka poruka navijačima za kraj? Pa evo, kao što smo u Osijeku, ja bih se ovim putem stvarno zahvalio. Ja nisam mogao vjerovati da je toliko došlo po onom vremenu, po onim uvjetima na cestama. Mislim da je bilo oko 140. Zahvalio se još jednom na vrhunskoj podršci. Čuli smo ih, puno nam to znači. I kao i u svakom klubu, mislim, navijač Armada, zna se točno prepoznatljivosti po tome. Ja se nadam da će dolaziti još više, pogotovo kad budemo igrali kući i da ćemo ih znati uzvratiti sa pobjedom. Puno hvala i sretno dalje. Hvala vam. Toliko u Dnevniku za večeras. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak večeri.